Arheološka istraživanja jasno su pokazala da su prve civilizacije nastajale oko velikih rijeka kao što su Tigar, Eufrat, ind Gang i Nil. Tamo su nastajale drevne kulture koje i danas privlače pažnju svojom grandioznošću i značanjem koje su imale za sve potonje kulture. Riječ je o Sumerskoj i Asirsko-Babilonskoj, Egipatskoj i Staroj Indijskoj kulturi. Na današnjem satu Bosanskog jezika i književnosti Bavit ćemo se nastankom stare umjetnosti, sumersko-babilonskom književnošću, a zatim i epom Gilgamešu. Zahvaljujući rijekama u izobilju, plodnim poljima pored rijeka, razvijala su se zemljoradnja i stočarstvo. Zatim su nastajali prvi gradovi. Razvijalo se zanadstvo i trgovina. Podizanjem velikih građevina nastajala je arhitektura ukrašavanjem zemljenih posuda nastaje i likovna umjetnost. Legende i mitovi su bili prvi oblici književnosti. Stari vijek je vrijeme velikih duhovnih tvorevina, naročito književnih. Da navedemo samo neke od tih velikih književnih tvorevina nastalih u starom vijeku. Epo Gilgamešu, Sumerski ep, Mahabharata i Ramayana, indijski epovi, Biblija koja pripada starojudejskoj književnosti ili Ada i Odiseja, starogrčka književnost. U knjigama starog vijeka sve je sadržano, cjelokupno iskustvo dotadašnjeg čovjeka, istorija, mitovi, običaj, rituali, obredi, život svakodnevnice osjećanja i strasti, zakoni i razni oblici duhovnog stvaranja. Prvi ljudi koji su živjeli oko rijeka Tigar i Eufrat na prostoru Mesopotamije bili su sumeri. Upravo ovdje stvarani su prvi gradovi, kao što je legendarni grad Uruk oko 3000. godine prije nove ere. Iz tog vremena pronađeni su i prvi pisani spomenici najstarijeg pisma. Na glinenim pločama ostale su slike životinja, božanstava i ljudi. Ostale su zabilježene pjesme, legende, mitovi o bogovima, kraljevima i junacima, ali i svjedočanstvo o ondašnjem čovjeku i njegovom životu. Na glinenim pločama vrhom trske u vidu linija oštreh ivica ucrtavani su znaci nalikne klinove. Tako je nastajalo prvo i najstarije klinasto pismo kojim su stvarane čitave biblioteke. Sumerska kultura, za koju se smatra da je najstarija kultura na svijetu, polako nestaje. Uništili su je semitski narodi, čiji je centar vladavinje bio Babilon. Sumersko klinesto pismo bilo je u upotrebi i u vrijeme Babilonsko-Asirskog razdoblja književnog stvaranja. I materijal na kome se pisalo bio je isti, glinene ploče. Ova književnost je bila posebno bogata epovima. Najpoznatiji su epovi Stvaranje svijeta i Epo Gilgamešu. Epo Gilgamešu je najstariji i najsavršeniji ep književnosti starog vijeka. Nastao oko 1700. godine prije nove ere. On je stariji oko 900 godina od Ilijade i Odiseje. Iako je od nas stariji oko 3500 godina, ovaj epi danas djeluje razumljivo. I danas je pun velikih istina o životu i čovjeku, koje su nam bliske i vrlo prihvatljive. To znači da u njemu ima univerzalnog i sveljudskog, što mu produžava trajanje. To je dijelo o junaštvu čovjeka životu, smrti, o prolaznosti ljudske slave i moći, kao što je i dijelo o ljubavi, prijateljstvu, o ljudskoj sebičnosti i surovosti, ali i potrebi da se bude sa drugima i sa njima dijeli i dobro i zlo. Ep je napisan na 12 glinenih ploča. Svaka ploča odgovara jednom pjevanju. Dakle, 12 ploča čini 12 pjevanja. Glavna tema epa odnosi se na kralja Gilgameša, čovjeka bola i radosti. Govori o tome kako je vladao u gradu Uruku. Silan i uvijek usamljen. Uvijek iznad drugih i nikada sa drugima. Kako je činio velike podvike i kako je gonjen strahom od smrti, tražio lijek da bi postigao vječni život i kako je, ne našavši ga, umro. Autor ovog epa je nepoznat. Književni rod je epika, a književna vrsta je ep, odnosno epopeja. Mjesto radnje je grad Uruk. Tema – potraga za eliksira mladosti i vječnog života. Ideja, odnosno poruka dijela. Čovjek se može približiti vječnosti samo stvaranjem dijela trajne vrijednosti. Možemo gotovo jasno razlikovati tri cjeline. Prva cijelina sadrži uvod ili ekspoziciju, to je prva ploča. Druga se odnosi na poznanstvo Gilgameša i Enkidua, od druge do sedme ploče, dok je sadržaj treće cijeline usmjeren na potragu za vječnim životom, od osme do 12. plače. U trećem dijelu Epa je umjetnuta utna pištimova priča o velikom potopu, za koju se vjeruje da je isprva nastala kao zasebna pjesma, a koja je naknadno umjetnuta u dijelo. Lektira E po Gilgamešu ne mora biti ni malo teška za razumijevanje ukoliko se obrati pažnja na tematske cjeline. Na ime, Cijeline se ne razlikuju samo po obimu i sadržaju, već i po misalnoj okupaciji, karakteru, emociji i rasuđivanju glavnog junaka. Potraga za eliksirom mladosti i vječnog života tema je koja je dosljedno hronološki pratila razvitak čitave ljudske civilizacije. Još od sumersko-babilonskog doba, udaljenog od nas, Danas nekoliko milenijuma čovjek se osjećao nelagodno malim i nevažnim u odnosu na bezgranične daljine svemira i sile koje nadilaze njegove sposobnosti. Jedan takav čovjek bio je upravo Gilgameš, nama poznat kao glavni lik nezaobilaznog štiva školske lektire, Epa o Gilgamešu. Gilgamesh iako čini se beskrajno dalek, na jedan sasvim jednostavan i prijemčiv način objasnio je najveću muku čovjeka, koji u borbi sa vetrenjačama između života i smrti, nažalost, uvijek mora izgubiti. Dragi đaci na narednom satu govorit ćemo malo detaljnije o dijelu Epo Gilgamešu. Kako biste bili spremni za taj sat, molim vas pročitajte odloma koji se nalazi u vašoj čitanci. U pitanju je osmo pjevanje i zepa o Gilgamešu. Ovaj nastavni sat pripremila vam je profesorica Maida Fazlić. Hvala na pažnji.